Chelsea i hrvatskog nogometa Mario Stanić u ulozi je voditelja. Razgovara s najvećim prvacima s ovih prostora koji govore o svojim najvećim uspjesima, pobjedama, ali i o najvećim neuspjesima. Sportske igre mladih i Arena Sport vam predstavljaju Neuspjeh prvaka s Marijom Stanićem. Uskoro. Pogrešan put, stoti put, stoji prvi prava vrata, jer sam šampion neuspjeha prvaka.